Gost Dnevnika je predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, gospodin Dragan Čović. Dobro vam večer. Dobro večer. Gospodine Čoviću, evo danas ste razgovarali sa SDP-om. Je li bilo nekih rezultata? Pa svaki razgovor nosi sa sobom rezultat. Imali smo dosta duge, ja bih rekao, vrlo korektne razgovore, vrlo praktične razgovore. Kazali smo jedna strana, drugo je otprilike ono što su naša stajališta, šta je to što možda nije na pravi način artikulirano posljednje vrijeme, ovih dva mjeseca iza izbora, kroz koje kakve medijske i slične nastupe. I meni se čini da pravimo jedan iskorak dalje, odnosno ključna procjena je da treba žurno napraviti vlast kako bi spriječili dalje ekonomsko i svako drugo zaostajanje Bosne i Hercegovine za okruženjem, socijalni na neki način red da napravimo Bosnu i Hercegovinu. Na oko ključnih stvari su ostale vidne razlike, ali ja vjerujem da imamo oko čega razgovarati. Znači, napravljeno je mjesta za moguće dogovore u budućnosti. Upravo tako. Ja vjerujem da mi imamo oko čega razgovarati. Mi jednostavno moramo uvažavati glas birača koji smo dobili jedni i drugi i svi ostalih u Bosni i Hercegovini i to je jedna obveza. Ono oko čega se HDZ Bosne i Hercegovine, ali i SDP nakon samih izbora, ajmo reći, najviše polemike bilo je to mjesto mandatara vijeća ministara. Jeste li o tome danas razgovarali? Razgovarali smo samo na način da sam ja kazao da duboko vjerujemo iz više razloga, a jedan od njih je nekad džentlmenski potpisan dogovor, odnosno dogovoren stav oko rotacije vijeću ministara i naravno da je to ovaj put Hrvati, da ne bi trebalo biti prijepora oko toga koja će ga i stranka dati. Ako znamo da Hrvatska demokratska zajednica je dobila 62% potvrdu tu negdje glasača Hrvata, onda bi bilo logično, kao što je prije 4 godine bilo logično da tu čini SNSD za predstavnika srpskog naroda ili, ne znam, SDA prije 8 godina za predstavnika bošnjačkog naroda. Naravno, i SDP ima svoju logiku, svoje razmišljanja i drugačiju kalkulaciju, ali iznijeli smo vrlo jasno svoje stajalište. Da li je moguće formirati vlast bez HDZ-a Bosne i Hercegovine? Moguće je vlast napraviti bez svakoga. Teoretski, ja praktično mislim da nije. Jeste li razgovarali o tome sa delegacijom SDP-a? Nekako u posljednje vrijeme činilo se da SDP na neki način pokušava HDZ istisnuti iz vlasti. U tim, ja bih to doživio malo drugačije. Ja mislim da su oni bili u jednoj poziciji kao što su sve druge političke stranke koje ulaze u fazu razgovora. Mi smo danas formalno otvorili fazu razgovora koja će evidentno trajati. Zauzma se jedna pozicija i malo se i kalkulira. To je jedan strateški pristup. Pa logično, to je jedan strateški pristup. Ja osobno duboko vjerujem da bez stranaka koji su dobili dominantnu potporu hrvatskog naroda nema smisla razgovarati o vlasti. Može se razgovarati, ali ta vlast sigurno ne bi trajala. Kao što to nema smisla kod drugih stranaka, recimo kod Srba, odnosno kod Bošnjaka, iako SDP je danas više puta naglasio da se on ne žele doživjeti kao bošnjačka stranka. Znači, mi uvažavamo jednostavno realnost izbornog rezultata i nismo mi ti koji smo birali predstavnike jedne, druge ili pete stranke. Mi moramo naći dovoljno kvalitetnog programa ili osnova za program kako bi sjeli i počeli obnašati vlast, da dobijemo šansu da pravimo ustavne promjene. To je naš ključni cilj, stabilizirati Bosnu i Hercegovinu, racionalno organizirati prije svega, jer naše uvjerenje, danas smo ga vrlo jasno iskazali, ovakva dvojentitetska Bosna i Hercegovina nema šansi niti svoju upravljivost niti održivost. Jeste li za matematičke ili programske koalicije? Pa i o tome smo puno razgovarali. Moje ključno pitanje je bilo, pa smo danas dobili odgovor u više razgovora, u više detalja. Volio bih čuti šta je to programska koalicija ili, zamislite, programske koalicije između SDP-a i HSP-a. Ili takvih nekih, evo da ne ispane pošprtno, malo oko toga razmišljam. Znači, naravno, treba naći jednu mjeru šta je to programsko i u tom smislu smo se dogovorili da napravimo jedan stav, jedna i druga stranka. Nešto slično su oni već dogovorili sa SNSD-om, to će u subotu raspraviti. Mi ćemo se sastati sigurno već idući tjedan i mi smo napravili jednu platformu i danas smo je mogli dati. Znači, kako mi vidimo te prve korake ili bar onaj minimum što bi moglo činiti zajedničko to programsko onih koji će sutra biti u vlasti. Možete te neke korake početne, startne? Pa vrlo jednostavno. Bosna i Hercegovina neupitna u njenim međunarodno priznatim granicama. Europski put Bosna i Hercegovina apsolutno neupitan. Znači, europske, euroatlantske integracije neupitna. Nužna racionalizacija Bosne i Hercegovine, ovoliki broj razina vlasti u Bosni i Hercegovini, ovolika struktura administracije Bosne i Hercegovine dalje neprihvatljiva i sve ovo što radimo moramo napraviti što prije, to je također jedan element, znači što prije uspostaviti vlast kako bi se mogli boriti sa iskušenjima i recesijskim, ali ne samo recesijskim. Evo, to bi bilo 3-4 recimo u tom kontekstu. Znači, to može biti samo na razni načela, sve drugo su detalje o kojima treba dugo razgovarati. Spomenuli ste programsku koaliciju, odnosno što je u stvari programska koalicija. Recimo da u vlast, što je realno, uđu SNSD, formiraju vlast, SDP i HDZ Bosne i Hercegovine.
SNSD priča o cijepljenju, SDP o čvršćoj građanskoj Bosni i Hercegovini, čvrstim većim ovlastima na razini države. HDZ Bosne i Hercegovine, sami ste spominjali treći entitet. Je li moguće učinkovita vlast sa takvim programima? Prije svega popravit ću to treći entitet. To smo i danas raspodali više puta, pa i za tiskovinu. Mi smo kazali federalna jedinica s hrvatskom većinom na onoj srednjoj razne vlasti, od tri razne vlasti koje mi predlažemo. U biti osnova našeg zalaganja je ustavna, potpuna ustavna jednakost Hrvata, Bošnjaka, Srba i kao svih građana. I mi smo kazali, mi smo dali svoje rješenje. Kogod ima rješenje koje može osigurati ustavnu jednakost tri naroda i koje može dobiti dvotrećinsku potporu u parlamentu, dajte da ga vidimo, pa ćemo o njemu razgovarati i prihvaćati ga. Je li to osigurava ravnopravnost Hrvatima koji bi eventualno živjeli, a ima ih dosta van te teritorijalne jedinice? Apsolutno. Čak šta više, ja bih kazao, jer ono što mi predlažemo nisu tri entiteta, hrvatski, bošnjanski, srpski, nisu tri državice, hrvatska, bošnjanska, srpska, nego upravo multietnički. A sasvim je logično, svaki od tih regiona, zovite kako god hoćete, ima jednu brojčanu većinu jednog, drugog ili trećeg naroda, sasvim je svejedno. Znači, sasvim je logično da predstavnici različitih političkih opcija, političkih stranaka imaju različito viđenje uređenja Bosne i Hercegovine, ali je suština da se oko toga niko nikom ne može nametnuti rješenje. Rješenje se mora dobiti dvotrećinskom potporom u parlamentu, što znači napraviti kompromis, konsenzus oko ključnih stvari. U jednom intervjuu ste rekli da ste načelan dogovor za teritorijalnu reorganizaciju imate u stvari sa gospodinom Dodikom. Znači li to, ali da ga niste potpisali, ispravite me ako griješim, jer vjerujete da on zaista tako misli. Da li on misli, da li je pristao, da li to znači da će se mijenjati granice Republike Srpske ili samo teritorijalna reorganizacija federacije? Znači, ključni problem uopće naših razgovora su te unutarnje granice. Previše smo svi njima opterećeni. Ono što smo mi dogovorili sa SNSD-om, sa gospodinom Dodikom, i naravno da vjerujemo ono što smo dogovorili, jer smo to dogovorili ima 5 ili 6 mjeseci, i ne samo zbog toga, nego što smo i do sad imali desetke dogovore koji smo uvažavali, cijenili. To sam predložio danas i gospodinu Lagundži. Da je ono što se dogovorimo, da uistinu držimo do toga, bez obzira će li to biti negdje zapisano. Evo, sa SNSD-om ništa nismo zapisivali. Svi su mislili da imamo neke tajne sporazume, ma nema toga. Ja sam mu kazao sve ono što sam ja govorio gospodinu Dodiku, istim riječima, kazao sam danas gospodinu Lagundži, istim riječima sam govorio prije par dana gospodinu Radončiću, prošli, mislim, četvrtak navečer gospodinu Tihiću. Znači, nema tu nikakvih tajni. Mi jednostavno želimo Bosnu i Hercegovinu. Danas sam ponovio još jednom. Izgleda da jedino Hrvatska demokratska zajednica, odnosno ovaj blok sada hrvatskih stranaka, istinski želi Bosnu i Hercegovinu. Jer mi se svim sredstvima zalažemo, nudimo rješenja za Bosnu i Hercegovinu. Jer mi još nismo čuli s druge strane rješenja koje bi osigurale ove osnovne elemente kad je u pitanju, ne znam, europski put i racionalna organizacija, ustavna jednakost, i da se kaže to ćemo uraditi ovako i to će podržati i Bošnjaci i Srbi i Hrvati. Još jednom da se vratim, dvotrećinska potpora je nužna u parlamentu. Bez nje mi možemo fantazirati o svojim željama. Mi mislim da smo ponudili jedno racionalno rješenje za Bosnu i Hercegovinu, za čovjeka, naravno za svoj narod. Gospodine Čoviću, šta ukoliko HDZ Bosne i Hercegovine, a pojedini analitičari tvrde da je to moguće, ne uđe u vlast? Pazite, nema tu analitičara koji tvrde. Teorija je vrlo jasna. Bez svakoga se može napraviti vlast. Ja osobno mislim da se praktično nije moguće napraviti vlast bez stranaka koji su se dogovorile u ime Hrvata danas, jer to bi bilo suludo napraviti vlast koja neće funkcionirati ili će funkcionirati na jednom vrlo ograničenom prostoru. Znači, s te strane nema racionalnosti. Zbog toga sam ja bliže o vašem razmišljenju, kako ste vi malo prije kazali. One stranke koje po logici stvari, koji su dobili najviše potporu i nosit će tu vlast, pa i odgovornost prema svojim biračima za ono što će raditi naredne 2 ili 4 godine. Ali sve je moguće. Ajmo hipotetički, ukoliko HDZ ne uđe u vlast, šta ćete učiniti tada? Pa mi smo potpisali jedan sporazum, ja i gospodin Ljubić, gdje smo jednom točkom, ne znam, 4 ili 5, kazali kako ćemo se odnositi prema sporazumu. U sporazumu smo, osim Ustava, osim izbornog zakona, osim implementacije izbornog rezultata, dogovorili suradnju sa drugim strankama. Onda smo kazali da ćemo iskoristiti sve institucionalne uvjete koji danas imamo u Bosni i Hercegovini kako bi realizirali taj sporazum. Pa samim time, znači, i implementaciju izbornog rezultata. Međutim, to nije nikakva prijetnja. Znači, mi ne želimo, to sam ja danas rekao gospodinu Luđinu, kao što i on rekao, i on je rado rekao, ako će vlast biti kao u zadnje 4 godine, ja ne želim biti u njoj. To smo mi isto kazali. Ako neko misli da može bez nas napraviti vlast, nek je napravi. Samo onda nek snosi svu odgovornost za ono što se napravi. Vjerujete li da će HDZ 1990. ostati u koaliciji, odnosno na fonu tog dogovora sa HDZ-om Bosne i Hercegovine, ili će preći u blok sa Narodnom strankom Radom za boljitak i HSP-om,
koji se dogovaraju sa SDP-om? Pa mislim da smo ja i dr. Ljubić preozbiljni ljudi da bi danas ili bilo ko više otvarao takvo pitanje. Mislim da čvrstina sporazuma i dogovora koji smo napravili je takva da ja mislim da više niko ne može ugroziti, pa čak ni nekim podvalama narušiti kao takvog. Znači, mi idemo dalje i ne samo to, ja sam i danas imao sa gospodinom Ljubićem sastanak, kao što ću imati opet vjerojatno za 3 ili 4 dana, mi želimo okupiti još jedan dio stranaka koji na sličan način vide budućnost Bosne i Hercegovine. Znači, nema ograničenja za bilo koga ko na sličan način vidi budućnost hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine, ali jednako tako važno budućnost Bosne i Hercegovine. Mi smo zagovornici prije svega Bosne i Hercegovine, da razumijemo. Šta HDZ Bosne i Hercegovine osim mandatara vijeća ministara još zanima kada je u pitanju državna vlast? Ne, uopće nismo razgovarali o toga. Mi smo samo vrlo jasno kazali svoje stajalište da je ovaj put u ovom rotacijskom ciklusu logično da to bude Hrvat i da to bude predstavnik HDZ i na to ćemo insistirati do kraja. Znači, to je stvar u kojoj se ne može pregovarati. Sve drugo je ostala stvar za dogovore. Naravno, tu sve one stranke koje će biti zajedno s nama u vlast trebaju kreirati tu kompoziciju vlasti. Znači, uopće nismo razgovarali danas oko tih pitanja. Dobro, dakle, vi apsolutno ne odustajete od mjesta mandatara vijeća ministara HDZ Bosne i Hercegovine. Međutim, SDA ima svog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, a on je na fonu, odnosno već su javno izrazili podršku da će podržati mandatara koje kandidira SDP. Vidite li tu problem? Pa ne vidimo problem. Logično je da će SDA danas davati izjave kakve daje, jer ako želite s nekim biti partner u vlasti, onda je logično da ga na neki način podržavate. Kao što je logično da je gospodin Ljubić svaka s jednog jedan drugog podržavao. Da isto to upitate gospodina Ljubića, on će kazati pa naravno HDZ će dati kandidata za predsjedavajućeg ministara. Međutim, ima jedna logika. Ako već 4 godine Hrvati nisu uspjeli izabrati svog hrvatskog člana predsjedništva, kako mi mislimo da je to trebalo po ovom ustavu raditi, Bože moj, onda najmanje što bi trebalo ovaj put uvažiti razmišljanje, a ne stvarati bilo kakvu potrebu za ugroženošću kod Hrvata, bilo kakav radikalizam kod nekih od Hrvata itd. Ja mislim da je to jedna racionalnost u razmišljanju. Samo kratko, dakle, postoji li ikakva alternativa da mjesto mandatara vijeća ministara ne mora biti neko i HDZ-a, a da zauzvrat dobije neke druge pozicije? Ne, apsolutno ne. Gospodine Čovčeva, pitanje za kraj. Kada mislite da će, odnosno kada očekuje da će vlast na državnom nivou biti formirana? Pa u nekoj optimističnoj varijanti koju se ja uvijek onako blago nadam ili je priželjkujem, možda čak do kraja ove godine. I to bi bilo isto. Evo sutra ćemo mi položiti prisegu za zastupnički dom i ja između ostalih i samo to uraditi kasnije. Narodna sjednica je nekada, jel, kad se dogovori struktura. Ja bih bio sretan da se to uradi u ovoj godini. To bi inače prvi put. Da bi se to moglo desiti naredne godine, odnosno početkom naredne godine. Pa i to ne bi bilo pretjerano opterećenje ako bi to bilo već u prvom mjesecu. Međutim, ako mi ne napravimo dogovor u narednih 15 ili 20 dana, onda bojim se da nemamo razloga čekati prvi mjesec. To onda pitanje je koliko tehnički, vidite kako u federalnoj vladi funkcionira taj tehnički mandat, sutra će nešto slično biti na vijeću ministara. Ja mislim da mi ulazimo tada u ogromne probleme i naravno da je onda odgovornost svih nas koji smo dobili potporu glasača zato što nismo implementirali izborni rezultat. Zbog toga sam ja optimističan i ja još uvijek duboko vjerujem da je to realno uraditi u ovoj godini. Ja više nemam pitanja. Hvala vam lijepo za razgovor. Meni je bilo zadovoljstvo. Hvala vam. Hvala lijepo.